Most je pokrenuo inicijativu da glavna državna odvjetnica dođe u Hrvatski sabor. Skupili smo 30 potpisa, predat ćemo ih, oni imaju tjedan dana da dođe u Hrvatski sabor. U utorak će već biti na antikorupcijskom vijeću. Tako da vjerujem da će i u samoj sabornici biti idući tjedan. Ova bruka doslovno treba stati, jer mislim da će ljudima koji budu živjeli u Hrvatskoj jednog dana biti neugodno. Neugodno uopće se prisjećati ovakve vlade, gdje ne samo da su ministri ti koji završavaju po pritvorima, nego izgleda sada ide i najuži kabinet samoga predsjednika vlade, dakle ljudi koje je on osobno birao. Mislim, ljudi, iskreno, meni je neugodno, mene je stid kad ovo gledamo, mogu zamisliti kako će to tumačiti jednog dana moja djeca. Mislim, ovo je meni užas. Pa evo, nadam se da će glavna državna odvjetnica moći objasniti kako to da već, ne znam, pola godine neke medijske kuće imaju sve ovo, a da oni nisu uspjeli niti pokrenuti istragu. Biće puno zanimljivih pitanja. Oni kažu da istraga, to jest izvidi u stvari da još uvijek traju vezano za konkretno pitanje. Jer mislite da bi to moglo imati ipak neki efekt? Evo, kažem, pričekamo mi glavnu državnu odvjetnicu pa neka odgovori na pitanja. Jer kada je prošli put trebala odgovoriti na pitanje zašto se predmet Gabrijele Žalac kiseli negdje u nekoj ladici, prvo je bilo da nije, pa da je, kada je bila pritisnuta doslovno odgovoriti. I onda oni mjesecima nešto nisu mogli riješiti, a ne znam u koliko dana ili u mjesec dana je sve to riješilo europsko tužiteljstvo. Mislim da se treba štititi zakon, a ne treba se štititi osoba. I mislim da smo svi jednaki i trebamo biti jednaki pred zakonom, bez obzira koju ulogu mi obavljali u društvu ili u politici. Dakle, i vi i Andrej Plenković trebate biti isti pred zakonom. To je ključ. A to je, nažalost, ono što danas DORH ne pokazuje, odnosno nije pokazivao ni za vrijeme afere oko Gabrijele Žalac. A moraju odgovoriti na pitanja zašto je to tako. Ja vam sada zatražu da ste vi zbog svog uma mjeta. Što se tiče cijele te priče, mi vam ne pripadamo tom blatu. Da pripadamo, razapeli bi oni nas davno. A u ostalom, i sve one afere koje nama pokušavaju nakalemiti, pa svima njima već nekoliko puta je raspravljalo i samo povjerenstvo za sprečavanje sukoba interesa, pa su sve to odbacili. Nismo svi isti. I HDZ to zna. Nismo isti. I ja bih prvi da se pojavi bilo što u vezi bilo koga u klubu Mosta zamolio DORH da to istraži. Ne bih skrivao nikada. Nikada. A on, u trenutku kada dođe istraga do njegovih ministara, još gore, do njegovog najužeg kabineta, on govori da to nije tema. On govori o drugima koji ga prozivaju zbog toga, da su licemjeri, da su lažovi, da su isti. Nismo isti. Jednostavno nismo isti. Ljudi u klubu Mosta ne kradu, ljudi u klubu Mosta ne dirigiraju ko će se gdje zapošljavati u državnim tvrtkama, institucijama, ne namještaju poslove, nismo isti. Za razliku od njih, mi smo čestiti. Premijer Plenković svaku aferu za sada relativizirao i tamo čini se prolazi. Pa u trenutku kada ne postoji dovoljno jak pritisak, kako od medija, tako i od društva, onda osoba misli da može raditi što hoće. Ali to je razlog zašto sam neki dan doslovno pitao ljude, dokad, mislim, koliko dugo vas trebaju praviti budalama, a da oni to sve sami plaćaju. Jer ova samoposluga koju je napravio Andrej Plenković od Hrvatske, račun se ispostavlja građanima. Svaki dan, od 8 sati dnevno što rade, 4 sata rade za državu, ovakvu državu. 4 sata svoga posla izdvajaju novac za državu. Od koje je Andrej Plenković napravio samoposlugu. I ne može mi govoriti da nije znao. Znači, nemoguće da vi birate ljude, pa ili ste nesposobni pa ne znate birati ljude. Ili znate koga birate, ali kako god da okrenete, ne znam koja mu je gora opcija.
birati osobu koja će u njegovo ime govoriti, a iza namještati poslove. A da on to, koji je do njega prvi, nema pojma za to. A rekao je jedan njihov bivši predsjednik stranke, pa nismo u vrtiću. Pa nije vrtić. I on je završio na kraju zatvora. Je li vam glavna državna odvjetnica potvrdila da dolazi utorak na antikorupcijsko vijeće? Da, ono što znamo, ona dolazi na antikorupcijsko vijeće u... Hvala vam.